Добър вечер. Što stari, to mudri i onda ćeš ti jedan put to što se... Jesi se ne znam ni katalog, jesi za njega? A ne, nije bilo još ni fotki posao. Idemo... Aha, još nije. Ići ću... Dobro, to sad su izbori novog predsjednika, je li tako? Da. Pa mi je onda rekao tamo negdje oko 16. da dođe. Jer danas imaju i otvorene neke izložbe tamo isto. Da. Gdje će pa i Ivo Pervan je... Relativno kasno došao na redu Sisku izlagati. Ja se nadam samo da ćemo ovdje. Nije te cijeli još gotovo pa da. Manje. Teško ćeš tako snimati. Pa ne tiši. Nabuja se ono rasnije od voda. Onda se voda pitne, a to je ono sve. Thank you.